Otkrivene su posljednje riječi svetoga Josipa. U knjizi Život blažene djevice Marije, Marija Greckoj, knjizi koju su demoni u jednom egzorcizmu priznali da ne žele da ljudi čitaju knjigu, otkriveno je su ovo bile posljednje riječi svetoga Josipa djevici Mariji. Ti si blagoslovljena od svih žena, odabrana od svih stvorova. Anđeli i ljudi moraju te hvaliti. Svi narodi i ljudi moraju te upoznati i slaviti tvoje dostojanstvo. Po tebi će spoznati najvišega, njemu će se klanjati i veličati ga. Svi blaženi slavit će ga, što je stvorio tebe, koja si tako draga i mila njegovim očima. Nadam se da ću se rodovati tebi u nebojskoj domovini. Sveti Josip nam je ovdje otkrio veličinu djevice Marije, te otkrio nama ljudima da je moramo hvaliti i kroz nju poznati, slaviti Isusa. A posljednje riječi svetoga Josipa Isusu prema svetom Franju a Saleškom predstavljene su knjizi Traktat o Božoj ljubavi. Rekao je: O Oče, ispunio sam povjerenje koje si mi povjerio. A Kristu je rekao: Sine moj, kao što je tvoj otac predao tvoje tijelo u moje ruke, tako i ja na dan mog odlaska s ovog svijeta stavljam svoj duh u tvoje ruke. Marija Grecke, život blažene djevice Marije, otkriveno je kako je Gospa, kojoj pripada sve, posjedovala samo ljubav prema Gospodinu, svoju ništetnost i poniznost, te se molila: Bože, daj da ti omilim i da ispunim tvoju svetu volju. Cijeli život želim šutiti da ti ugodim. Milostinju je drugima davala kao da plaća dug. Skrivala je svoje lice od ljudi da joj se svijet ne divi. Također u ovoj knjizi je otkriveno kako ustrajna molitva i pouzdanje gode Gospodinu. Gospa i Isus su postupali ljubazno s Judom, iako su znali njegove misli, bili su jako ljubazni prema njemu. A Isus je u ovoj knjizi otkrio, iako je sve na ovom svijetu pripada njemu, i on je vladar svega, da onaj želi posjedovati ništa osim onoga što mu je nužno za život. Tako je rekao da želi od ovog svijeta uzeti samo jednu haljinu koja će uz njega rasti. I da s tim primjerom želi ostaviti primjer ljudima, da se ne vežemo za ovo zemaljsko. Isus govori jednu vrlo važnu rečenicu. Isus kaže: Ovime želim svijet poučiti da ljubi siromaštvo, jer ako ja, gospodar svega, mogu ostaviti sve i svega se odreći, bila bi sramota za one koji mene vjeruju da teže za onim što sam ih učio prezirati. Vidljive stvari zemaljske uvijek zasljepljuju ljudsko srce. Ljudi često materijalne stvari zamjenjuju za blagoslov od Boga. Blagoslov od Boga imati mir, imati ljubav, imati dobrotu. To su pravi blagoslovi od Boga. A ovo zemaljsko nekada i Sotona može davati ljudima samo da ih makne od Boga i zaslijepi im srce. Isus kaže: uzet ću od svijeta samo koliko je potrebno. Jer vidljivo zemaljsko samo zasljepljuje. Molimo se da budemo autentični katolici koji samo žude da posjeduju Gospodina Boga. Trudimo se da napunimo pune ruke dobrih djela. Činimo to sve radi Krista. Bog je savršen, on može bez svih nas, ali mi ne možemo bez njega. I on te želi, volite, njegovo si dijete.